Dobar dan svima, evo jedna lagana kratka etida od Berkovića za akorde i stakato. Znači za treći razred piše u knjizi. Evo jedno ću svirati u pravom tempu i jedno sporo. Su videa note, lijepo takt po takt, pogledajte si malo desno, lijeva zajedno, spajajte taktove i vidimo se uskoro. Lijep pozdrav!